Ako nas pratite na Facebooku, znate da vas svake nedjelje pitamo što igrate ovih dana. A onda vam i kažemo što mi igramo ovih dana i onda sigurno znate da je jedna od tih igara Middle-earth Shadow of Mordor. Igra sa jako moćnim imenom. Middle-earth Shadow of Mordor. Da, uglavnom ja igram PlayStation 4 verziju igre ovdje i danas ćemo to malo prokomentirati, zaigrati i pokazati vam malo gameplaya prije nego stigne naša puna recenzija koju priprema naš Juraj Bevandić i on igra Xbox One verziju ovoga i on je nekako upućeniji u taj Lord of the Rings univerzum od mene, tako da on će vam to recenzirati i to stiže uskoro. Naš Zoran Žalac također ovo igra na PC-u i on će vam snimiti malo lijepo gameplaya iz najljepše verzije igre, a to je naravno PC verzija, tako da imat ćemo i neke lijepe full HD snimke gameplaya iz PC-a u toj video recenziji. U svom slučaju danas ćemo s ovim gospodinom Talionom, inače Ranger, dosta ovako spretan sa mačem, danas ćemo s njime malo prozujati po ovom otvorenom svijetu Middle-earth Shadow of Mordora, ubiti neke urkove, popričati malo o tom Nemesis sustavu koji je nekako obilježio igru, najjedinstvenija stvar u igri je taj Nemesis sustav i tako dalje. Jer ova igra zapravo nije jedinstvena po na primjer, sustavu kretanja. Opa, ovo je bilo super. Jer sustav kretanja kao da je nekako preuzet iz Assassin's Creed-a. Vidite kako se naš Talion ovdje penje i preskače preko objekata razno raznih vrsta, a to sve radim tako da držim tipku X ovdje na PlayStation 4 kontroleru. I to nekako podsjeća na Ezija, na Conora, na sve te likove iz Assassin's Creed igara. A kada uđem u borbu, mogli bi ući u borbu sad, da vidimo ima li tu kakvih neprijatelja, pa imam ovog usamljenog ratnika ovdje. Pa vjerojatno će mu se pridružiti i neki prijatelji da ga malo obrane. Vidite, kad uđem u borbu, onda to podsjeća na Batman Arkham igre. Tako da igra po tome definitivno nije jedinstvena, lagano kopira već neke ustaljene akcijske avanture i to nije nekako pohvalno, ali pohvalno je da to radi dobro. Mislim da u Assassin's Creed serijalu ipak je bolje određen sustav parkuranja i da je u Batman Arkham serijalu bolje određena borba od ovoga, ali nijanse su u pitanju, ovo je itekako dovoljno dobro. Ono što čini igru vrlo zanimljivo je upravo taj Nemesis sistem. A to vam je to da ovi orkovi imaju svoju hijerarhiju. Uvijek se borite protiv tih orkova, jeli? Ili tiga uruka. I oni imaju svoju nekakvu hijerarhiju. Oni se međusobno bore za vlast, ali najbolja stvar koju mogu napraviti da bi oni napredovali je da ubiju vas. Pa ako dopustite jednom uruku da vas ubije, on odjedanput postaje glavna faca u selu. Počne se hvaliti ostalima, ej, ja sam ubio onog tipa koji nam je radio probleme i zaslužujem promaknuće nekako, zar ne? I onda mu oni daju promaknuće i onda on postane takozvani kapetan. Kada običan uruk postane kapetan, postaje snažniji, dobiva neke nove mogućnosti, okuplja oko sebe vojsku niže rangiranih uruka i tako dalje i onda ga je teže ubiti. I sljedeći put kada se vi oživite, a vi se naravno možete oživiti jer vas je zaposio ovaj tip ovdje, Raid neke vrste i ne možete umrijeti. Kada opet oživite i susretnete tog tipa koji vas je ubio, vidite da je on sada kapetan, da je on jači, da ima neke ljude oko sebe okupljene, možete mu vidjeti neke slabosti itd. I kada se susretnete, on će vam se obratiti i reći kao ti opet, pa šta nisi ti umro? Kako si me lijepo prošli put porezao po licu ili nešto tako i vidjet ćete te ožiljke, vidjet ćete kako ste ga ozlijedili. I to je taj Nemesis sustav, genijalan je stvarno, čini igru vrlo dinamičnom, običan neprijatelj može postati boss na kraju. Osim što može biti kapetan, može biti i war chief, to je nekako ja mislim vrhunac koliko oni mogu napredovati. I dođu do te pozicije war chiefa, ako vas opet uspiju ubiti na primjer, ako se dođete osvetiti nakon što se oživite i onda kažete idem te sad ovaj put ubiti i onda opet umrete, onda on opet dalje napreduje pa može napredovati do pozicije war chiefa. Osim što može napredovati na način da vas ubija, može napredovati i na način da ubija svoje kolege, jer oni se tako cijelo vrijeme nekako bore za vlast i to se događa dinamično jednostavno na mapi i nekad možete vidjeti posebne sporedne misije gdje se oni bore, ajmo to malo provjeriti. Naprimjer, da, ove naranđaste utječu na tu promjenu, na to napredovanje tih likova i sada ja mogu pomrsiti njima planove, na primjer, pa idemo staviti waypoint do tamo, idemo to riješiti. Vidite, oni sada nešto rade što će jednom od tih kapetana povisiti njegovu snagu.
postaće možda Warchief čak ako to uspije. Ja mogu sad uletjeti u tu situaciju i ubiti tog tipa i onda on neće napredovati. To je jedan tip sporednih misija u ovoj igri. Naravno imate i glavne misije, imate cijelu jednu priču vezanu za Taliona i njegovu obitelj i tog Wraitha koji ga je zaposjeo i tako dalje. Ali idemo mi obavljati neke sporedne misije da vam ništa ne spojlamo. Vidite, ovo je jedan od tih kapetana, jedan od tih likova koji je napredovao jer je možda mene ubio ili nešto slično. Ima čisto i kapetana koji su kapetani od rođenja, nisu vas ubili da bi došli do te pozicije. I vidite, sad on radi taj neki execution, ubija svoje kolege da bi dokazao kako je jak i tako dalje. I ako to uspije, onda će postati još jači. Ja ga trebam spriječiti u tome. Pa ćemo ga naciljati u glavu i ubio sam ga jednim hicem u glavu, ne mogu vjerovati. To je isto jako zanimljiva stvar kod tih kapetana. On je trebao biti jedan mini boss, vrlo težak neprijatelj, a ovdje sam ga ubio, eto, čisto bez veze, bez problema. I zašto je to tako? Zato jer igra kod kapetana u tom Nemesis sustavu ima još jedan poseban element, a to je sustav slabosti i snaga. Ovaj je očito bio slab, a nisam to provjerio prije, a mogao sam, slab na headshot sa lukom, jeli. I čisto sam mu sprašio jednu luku u glavu, jednu strijelu u glavu, jeli, i on je umro vrlo lako. Da sam ga išao napadati direktno sa mačem, vjerojatno bi ga mnogo teže ubio. Tako da uvijek trebate, i to je isto dinamično, shvaćate, znači ja da dopustim nekom od ovih malih neprijatelja me sad ubije, postao bi kapetan i dobio bi neke snage i neke slabosti. Jednostavno, jako, jako zanimljiv sustav. Vjerojatno sam vas uspio zbuniti sa ovim opisivanjem dok igram sada, ali vjerujem da ćemo to u video recenziji malo bolje objasniti i zašto je to dobro i zašto je možda loše. Jer eto, ja za sada, nakon 5-6 sati igranja, ne vidim ništa pretjerano loše u tom sustavu, ali možda naš Juraj, koji će sigurno završiti cijelu igru ovih dana i dostaviti vam recenziju, do kraja igre vidi nešto loše u tom sustavu, pa mu nešto zamjeri, ne znam. U svom slučaju, borba je poprilično jednostavna i nažalost može se i zloupotrebljavati. Samo stišćete tipku X, na primjer, i ovako dođate uokolo i niko vam ne može ništa, na primjer, to je malo, eto, blesavo. Ali svejedno, ako to radite, jako dugo će vam trajati borbe, tako da ne želite to raditi. I želite koristiti sve posebne mogućnosti koje ste otključali ubijanjem kapetana, na primjer. Vidite, tudi sam ubio kapetana, dobit ću jednu posebnu mogućnost za moj luk i strijelu. Pokupit ću to sada i ićemo to ekvipati. I mogu sada promijeniti neke stvari, mogu dodati novu runu na svoj luk, da vidimo što ta runa donosi. Čekaj, ova je nova, tako je. All weapon damage increased by 29% while riding a monster. To mi ne treba, tako da neću to staviti, imam neke rune već postavljene. U svom slučaju, da, vrlo, vrlo ovako interesantna igra. Otvoreni svijet je ružan, ja mislim. Pogledajte kako to sve izgleda. Dobro, grafički izgleda solidno, Talion je onako lijepo modeliran i ima nešto teselacije, čini se na podu. I ono, tehnički igra korektno odrađena za jednu igru otvorena svijeta, ali što se tiče dizajna svijeta, opa, ubit će mene ova zvijer, tako da bježim ja. Dosta sam to loše odradio i on me može pratiti svugdje, jer dosta su opake te zvijeri, ali ubit ćemo ga sa lukom. Uglavnom, dizajnerski mi se ne sviđa svijet, to je problem. Sav je nekako bljutav i smeđ i siv i takav je većinu vremena i to je nekako problem, a i isprazan je. Pogledajte koliko prazno polje bez ičega imate ovdje. Ali tako je to u Lord of the Rings, u Mordoru. Ubit će on mene, super. I sada kada vas inače ubije neko, imate zadnju šansu da se vratite u život ako sa lijevim analogom usmjerite kursor u ovo, da, i sad će me ubit i sad neću uspjeti. Imat sad drugu šansu da opet se oživim, ali ne, malo zakasnije. I eto me, mrtav sam, kako lijepo. Ove zvijeri su opake, one su inače neutralne, one nisu urkovi ili nešto, oni nemaju strane, oni će ubiti vas i urkove, svejedno. Ali sad imamo priliku vidjeti što se dogodi s tim Nemesis sustavom kada umrete vi od nekoga koji je neutralan. Ili kada ponovno pokrenete igru, ili kada koristite fast travel opciju, kada god tako napravite nešto što pogura vrijeme prema naprijed, vidite što se dogodilo, što se promijenilo u toj hijerarhiji tih urkova. Neki su postali kapetani,
neki su napredovali u jače kapetane i tako dalje. Vidite što se dogodi. Igra vam to odsimulira ovako i pokaže vam. Uglavnom, jako zanimljiv sustav. Vjerojatno niste ništa shvatili, ali dobro. I naravno, ovaj imate tornjeve. Vidite, ovo je vaša otvorena mapa. Neki dijelovi su zasivljeni jer ih još nisam otvorio, odnosno nisam otvorio toranj kod tih dijelova. I kada vam je nešto otvoreno na ovaj način, kada otvorite toranj, onda dobijete hrpu sporednih misija na tim lokacijama itd. Želim li pogurati priču naprijed, izabrao bih ovu žutu misiju i tu imate nekad scene, imate konkretnu priču i sve to i dovoljno zanimljivo zapratiti. A imate i ove sporedne misije posvuda, što je isto dosta zanimljivo, pa imate ovakav tip sporednih misija kakav ste vidjeli upravo i tako dalje. U svom slučaju, naš Jure će vam sve to potanko objasniti još, a ja ću sada zaustaviti snimanje. Ipak vidjeli ste, ja mislim, dovoljno gameplaya i čuli dovoljno o ovoj igri, onako kao jedan prvi dojam nakon 5-6 sati, doduše. Uglavnom, hvala vam na gledanju, ovo je bio Middle Earth Shadow of Mordor, igra sa vrlo jakim imenom Middle Earth Shadow of Mordor, i tako. Hvala na gledanju, lajkajte video ako vam se svidio, udarite onaj subscribe dugmić ako još niste, da biste se preplatili na naš kanal, i to vam je to, vidimo se.